Kako možete znati da je zlatnik ili poluga koju posjedujete izražena od pravog zlata? Lažno, odnosno krivotvoreno zlato zapravo je vrlo rijetko i jako ga je jednostavno prepoznati. To je posebno jednostavno kad se radi o investicijskom zlatu u obliku zlatnika ili poluga. Sve što je potrebno je provjeriti dvije stvari: masu predmeta i njegove dimenzije. Svaka poluga i svaki zlatnik imaju točno određene dimenzije u kojima se proizvode i koje je lako provjeriti na internetu. Masa, odnosno gramaža, također mora odgovarati proizvodnim specifikacijama. Masu je moguće provjeriti običnom kuhinjskom vagom, a dimenzije jednostavnim ravnalom. Lažni zlatnik ili poluga će imati ili krivu masu ili krive dimenzije, zato što zlato ima specifičnu visoku gustoću koju je teško krivotvoriti. U centru zlata uz ove provjere koristimo i napredne elektromagnetske uređaje pomoću kojih možemo vidjeti detaljni sastav predmeta za koji zatim izdajemo certifikat o autentičnosti, tako da uvijek možete biti sigurni da imate pravo zlato.